Česte Raja, ne znam zašto, ovo mi je najljepša njiva, najljepše mjesto gdje volim stati, makar 5 minuta i da ovdje uživam u ovo ljepoti. Nevjerovatno kako je ovdje lijepo, mir, tišina, šuma, dosta mene, ajmo šuma. Dakle, Raja, ova njiva ovdje trenutno je zasijana kanola ili uljana repica. Prelijepo miriše. Ja moram ovdje da stanem svaki puta kad naiđem, kada je kanola u cvatu. Zaista, ovo je mir. Ovo je baš spokoj. Ja baš uživam u ovom. Ja zamišljam da je moja, ali nije moja. Nije moja njiva. Ali je prelijepo. Tu je čurak. Gdje sam ja? Evo. Ništa, Raja. Veliki pozdrav. Ćao.